Pozdrav svima, primjer treninga broj 21 za djevojke. U prvom zadatku imate za napraviti 4 serije, 2 vježbe, ponavljanja su 5-10. Prva vježba je klizeći iskorak sa potiskom kanisterom. Znači stavite jednu nogu na klizavu površinu, na ručnik, na pločice ili pamina. Idete u stražnji klizeći iskorak, potisak kanistera ispred tijela, 5 ponavljanja. I onda stavljate kanister ispred sebe, znači ostavljate ga tu ili ga stavljate iza na lopatice, ovisno šta vam je lakše za izvoditi i radite good morning. Lagano dolje, brže gore. Lagano dolje, idete kukovima unatrag, gore. Ili prislonite uz tijelo, spuštate tijelo prema naprijed, kukove iza, zadržati malo i gore. 5, 10, 4, takve serije. Drugi zadatak, imate sve tri vježbe za trup na vrijeme. Prva vježba su zasuci sa dvije boce. To je poznato, već ste radili to. Znači kad su boce u jednoj strani, noge su u drugoj, to radite jednu minutu. Druga vježba, široko su noge. Kanisteri su ispred tijela, radite podizanje gornjeg dijela trupa. Isto jedna minuta. I treća vježba, opet se vraćate na klizav površinu, na ručnik. Radite privlačenje nogu prema dlanovima sa obje noge ispružene. Isto jedna minuta, pauzu. Nakon svake vježbe imate 10 ili 15 sekundi, ne više. Pauza nakon serije od 3 vježbe od 3 minute je minuta i pol i ukupno imate za napraviti takve 3 serije. Znači 3 serije imate za napraviti. I zadnji zadatak traje 7 minuta. Uzimate boce, radite trastere. 7 ponavljanja, stavljate boce dole na podlogu, tako da imate mjesta, radite marince sa preskokom. Svaki marina zbrojite, ovo je 2, ovo je 3, takvih 7. Znači 7, unutar 7 minuta koliko uspijete napraviti serije. Evo ga, primjer treninga broj 21 za djevojke.